Evo, hvala vam lijepo na dolasku. Htio bih se obratiti, danas sam imao slobodan govor. Vjerujte mi, jedan od težih govora koje sam imao, sinoć kad sam se pripremao da napišem tih 5 minuta, ne znam jel bi plakao ili bi se smijao. Sjetim se 15.000 poginulih za ovu državu koje niko ne drži do njih, da mi strijepimo od jedne Srbije koja je izvršila agresiju na Hrvatsku, na Bosnu i Hercegovinu, na Kosovo i na kraju je NATO bombardirao. Znači jednu, možemo slobodno reći, zločinačku tvorevinu 90. godina koja je izvršila brutalne agresije u na tri različita područja. Mi strepimo od njihovih optužnica. Hrvatski branitelji, hrvatski piloti, visoki časnici strepe od njihovih optužnica da neće moći izaći iz Hrvatske ako oni to naprave. A oni će to napraviti sigurno. Sigurno će to napraviti i neće stati tu. Vidjet ćete 5.8. kad mi obilježavamo Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja, vidjet ćete iz Beograda. Te pilote, netko je morao poslati, dat mu zapovijed. Onda je tim visokim časnicima koji su poslali pilote, državni vrh je morao dobiti. Oni neće stati na ovome, oni će ići i dalje. Normalno da to sve grade na jednoj laži. Na jednoj laži. I mi se uvijek kao država moramo braniti od njihovih laži. Danas sam u Hrvatskom saboru, u tom 5-minutnom govoru, koji sam jučer sjedio i razmišljao što možemo napraviti kao država, ozbiljna država koja drži do sebe, što možemo napraviti. Pa sam naišao da izraelska država, Amerika, koja je Sjedinjene Američke Države, koja je koljevka demokracije, postoji zakon o oduzimanju državljanstva. Domovinski pokret će poslati u Sabor isti takav zakon da ljudima koji rade protiv hrvatskih nacionalnih interesa, da im se može sudskim putem uzeti hrvatsko državljanstvo. Pa ćemo vidjeti onda što će koalicijski partneri Andreja Plenkovića, što će za njih biti Oluja, Bljesak ili bilo koja druga oslobodilačka akcija. Hoće to biti za njih da je to bio zločinačka organizacija ili će biti, kako stoji u hrvatskom ustavu, da su to osloboditeljske akcije. Dok to hrvatska država ne napravi, oni će i dalje raditi ovo što nam rade, bacat će nam svakih par mjeseci neke nove optužnice, neke nove laži i mi ćemo se stalno braniti od toga. Da smo ozbiljna država, davnih dana smo trebali podnijeti optužnicu protiv Srbije za agresiju, za naplatu ratne štete, za naplatu odštete logorašima. Ježim se na izjave ministra vanjskih poslova koji kaže mi ćemo blokirati Srbiju i tražit ćemo nestale kad oni budu zatvarali poglavlje 23. To je po mojoj slobodnoj procjeni za jedno 10 godina. Oni 10 godina i ovo roditelja što je ostalo, koji traže svoju djecu godinama, znači 3 desetljeća, 30 godina traže, on će držati još 10 godina, zapravo da niko ne bude više živ od roditelja. To je nedopustivo, to ne smije biti uvjet za ulazak Srbije u Europsku uniju, to se mora riješiti odmah. To je se u stvari trebalo riješiti davnih dana. Njima treba blokirati poglavlje 23 za ratnu odštetu, da plate i da plate odštetu logorašima. Te dvije stvari im se treba u poglavlju 23 ne dati da ih zatvore. Naravno da od politike ne očekujem, pogotovo ovakve anemične politike koju vodi Andrej Plenković i njegova vlada, ja od toga njih ne očekujem. Ja vama novinari, evo sad vam s ovog mjesta kažem, ja neću stati. Ja ću pričati dok god sam u Saboru. Od 2 godine pričam, kad god govorim, govorim sa konkretnim imenima, sa konkretnim žrtvama, sa konkretnim zločinima. Sve provjerljivo i sve je dostupno svima da provjere. Ja neću se umoriti pričati dalje. Ali ne samo u Saboru. Evo sad vama ovdje kažem. U 9. mjesecu ću napraviti ovdje tiskovnu na istom mjestu i reći ću vam što ću napraviti u 9. mjesecu da natjeram ovu nesposobnu vlast, korumpiranu vlast, ne znam kako bi je nazvao da ne upotrijebim neki grublji naziv,
da će joj natjerat ćemo je da mora raditi ove stvari. Ovo nisu nebitne stvari. Ovo nije ono što neko kaže šta se bavite prošlošću. Ovo se može vratiti kao bumerang u budućnosti. 91. godina je se dogodila zbog mita i laži od Jasenovcu 55 godina. Ubijali su nas po Vukovaru, nazivali su nas ustašama ničim drugim. Po logorima samo Jasenovac, 1,5 milijuna ubijeni, poklane djece, sve laž na laž. Kako sada nameću ove laži, vratit će nam se kao bumerang jednog dana. Pustimo škole, vrtiće i ovo. Gledamo sad u Ukrajini kako škola i vrtić nestanu u sekundi. Nažalost, i djeca u njima, ko što je bilo i u Domovinskom ratu, 402 djece je ubijeno. Znači, ne smijemo žmiriti na našu povijest koja je čista, koju smo bili napadnuti i oslobodili smo se. Ne smijemo to na tome žmiriti i zatvarati oči i vikati neka to Srbija priča za svoje potrebe. Ne, ona priča za svoju javnost, ona priča za ljude koji će jednog dana uzeti pušku kod 91. godine. Bili smo susjedi, dobri jedni s drugima, neki su bili kumski vezani susjed za susjeda Srbina. Nakon 91. njihove propagande, taj isti susjed je zaklo svog kuma Hrvata, zato što su novi rekli da su genocidni, da su ovo, da su ono, da će ubijati Srbe i ovo. Takve stvari su se događale na našem, pa svjedoci smo toga, ja sam svjedok, vi ste svjedoci koji ste stariji, svjedoci smo toga da je susjeda koji su živjeli 50 godina kuću uz kuću, na kraju je ubio jedan drugoga, zbog propagande. Prema tome, obećavam s ovog mjesta, neću im dati mira, osim kroz Sabor, postoje i druge institucije, legalnim putem, ništa nelegalnim, legalnim putem, kroz druge načine, neću im dati mira dok se god ovo ne raščisti. Evo, hvala vam lijepo. Možete malo pojasniti ovaj dio oko uzimanja državljanstva i zakona koji biste pročitao sam izraelski zakon iz 2008. godine, možete ga vi pročitati. Onaj ko radi protiv izraelske države, sud izraelski dosuđuje da mu se oduzme izraelsko državljanstvo. Zašto Hrvatska ne bi imala takav zakon? Nema samo Izrael, ima ga i Sjedinjene Američke Države. I rekao sam kolegama s ljevice, prošle godine socijaldemokrati u Austriji su predlagali taj zakon, isti taj zakon koji ja sad ovdje govorim, predlagali su ga prošle godine u njihovom parlamentu u Beču. Provjerite sve što govorim, provjerite i listinu. Znači, kad neko onda od naših političara ili nekoga iz javnog života, pa ako sam to i ja, ako radim protiv sigurnosti svoje države i protiv nacionalne sigurnosti, da mi sud može oduzeti državljanstvo. Vrlo jednostavno. Kako bi mi time spriječili da Srbija podiže novo optužnicu? Prvo bi ovo spriječio bi, ja sam rekao u svome slobodnom govoru, spriječiti Srbiju da podiže optužnice možemo vrlo jednostavno. Prvo, Vučića i svu tu ekipu koja je huškala zapravo sve te Srbe, imate snimke iz Gline i svega, zabraniti persona non grata, ne može doći u Hrvatsku, blokirati im poglavlje 23 i napraviti im pakao od pregovora za ulazak u Europsku uniju. Na to imamo pravo. To nas 16.000 mrtvih obvezuje da to napravimo. A ovo što sam rekao za oduzimanje hrvatskog državljanstva, ma nažalost, hrvatsko državljanstvo je dodjeljivano i srpskim kriminalcima. Ja mislim da ga je Željko Ražnjatović imao. Znači, ima ih i s one strane koji imaju hrvatsko državljanstvo koji rade protiv hrvatske države. Pa koliko znam, ovaj njihov što drži Veritas, Savo Štrbac, ima hrvatsko državljanstvo i prima hrvatsku mirovinu, a radi cijelo vrijeme protiv hrvatske države. Pa izvolite mu oduzeti hrvatsko državljanstvo, izvolite mu oduzeti hrvatsku mirovinu, pa nek onda on priča u Srbiji šta god hoće. Ali ne odnosi se to samo na ljude koji su u Beogradu i u Srbiji. Takvih ljudi ima u Zagrebu, koji pljuju ovu državu, koji jako dobro žive od ove države, a ništa nisu dali ovoj državi. Ništa nisu dali ovoj državi. Nisu je ni željeli. Prema tome, ako to neko radi konstantno, i ako zna da postoji zakon i on to radi i dalje, prema tome, takvom čovjeku treba uzeti državljanstvo, neka ide u onu državu za koju radi. Evo, vrlo jednostavno. Ali tu se država mora postaviti, nema, mora imati kičku. Nažalost, Andrej Plenković je nema. Jer da je ima, ne bi jučer onakve izjave dao, prvi put je rekao istinu.
da na premijerku Brnabić da, da nije istina da je Hrvatska etnički očišćena. Jer u Hrvatskom saboru sjede tri predstavnika srpske manjine i u hrvatskoj vlasti su. Tu je jedino rekao istinu. Oni su na vlasti. SDSS je na vlasti. Ali služi beogradskoj politici. Jer SDSS-ova politika Oluji je identična politici Beograda. Prema tome, sve je jasno po dan. Ako imaju kičmu, nek donesu taj zakon, Domovinski pokret će ga predložiti, nek ga donesu, vrlo lako se sve riješi. Kad mogu države poput Izraela, Sjedinjenih Američkih Država ili Austrije, zašto ne bi mogla Hrvatska koja je imala prije 30 godina brutalnu agresiju na svoj teritoriju? Pa, nažalost, ne vjerujem s ovom vladom jer nema kičmu, nema svoj stav. Evo, sad sam slušao kolegu Deura. Ja potpisujem sve što je rekao u slobodnom govoru. Ali kolega Deur, vi ste na vlasti. Vi možete donijeti da je Vučić persona non grata. Čovjek koji je dolazio u Glinu, gdje je huškao lokalne Srbe i govorio da će to biti velika Srbija, a nakon mjesec dana su izbjegli na traktorima i on nam sad zbog toga šalje kao optužnice, njegova država nam šalje optužnice, pa takvog čovjeka isti tren treba proglasiti personalnog grata, a to HDZ može ako ima stav, ako ima kičmu. Slušao sam sad kolegu Deura, sve što je on rekao ja potpisujem. Potpuno se slažem sa njim, samo što je razlika između Deura i mene. Deur je u koaliciji s SDSS-om i može to napraviti, ja ne mogu. Ja mogu samo stati ovako pred kamere i reći i napraviti nešto drugo van sabora da ih probamo natjerati da to naprave. Evo, to je razlika. Hvala lijepo.